Vidjeli smo jučer odustajanje jednog od predloženih članova uprave, koliko je to stvari da poljska vladi izgleda da se ne žele još ljudi prihvatiti tog posla, s obzirom da se još ništa o tom delu upravljanja nije promijenilo? Pa Andrej Plenković već mjesecima ima problem oko pronalaska kvalitetnog kadra. Sjetimo se da gotovo nitko ne želi više niti biti ministar u vladi Andreja Plenkovića. To samo pokazuje da ljudi ne vjeruju ovakvoj politici koja se trenutno vodi u Republici Hrvatskoj, a isto tako nitko se ne želi prihvatiti jednog vrućeg krumpira kao što je INA, gdje je još uvijek ovakva upravljačka politika, gdje se ona do sada nije promijenila, niti će očigledno biti naznake da će se nešto drastično promijeniti u budućnosti. Što znači da oni istinski kvalitetni ljudi koji su u privatnom biznisu se ne žele uopće petljati u nikakve potencijalne političke funkcije, a što je definitivno nešto kao što je član uprave INE gdje te postavlja Vlada Republike Hrvatske. To samo pokazuje da HDZ i Andrej Plenković imaju velikih problema pronaći kvalitetne ljude i da sve manji dio ljudi s njima želi imati posla, prvenstveno kvalitetnih ljudi. Uhićenja u HDZ-u ide nova, u HAMAG-BICRO. To nismo ni čuli, nisam čuo za to. Pa, opet članica HDZ-a. Je li moguće? Sad sam baš iznenađen. Ne znam, evo, ne znam nešto o tom slučaju. Evo, sad sam dobio prvu informaciju od vas, tako da ne mogu sad nešto konkretno reći. Pa, treba je uzeti sa oprezom, ali ne treba sad dizati paniku. Koliko sam iščitao, Putin je zaprijetio sa svim raspoloživim oružjem ukoliko se njihov teritorijalni integritet bude netko ugrozio. Mislim da do toga neće doći, da će jedna država ugroziti teritorijalni integritet same Ruske federacije, tako da mislim da će ovo ipak ostati samo na prijetnjama. Treba li sa nam više podijeliti tablete i joda? Ma ne, mislim da ne treba i mislim da ne treba stvarno paniku. Mislim da su ovo ipak više prijetnje, ali naravno te prijetnje će vjerojatno dodatno utjecati na cjelokupno tržište, prvenstveno što se tiče roba i usluga, i bit će ponovno dodatni udarac, bojim se, na naše građane. Ali evo, ja bih se ovdje danas osvrnio, osobno da danas i raspravljamo u Saboru više od 60 zakona po hitnoj proceduri, objedinjeno oko donošenja zbog ulaska u eurozonu. Ovo je suludo. U ovom trenutku ući u eurozonu. To je neodgovorna politika. Mi smo jedina članica EU koja ulazi u eurozonu, gdje imate trenutnu inflaciju od 12,4%, gdje imate inflaciju prehrambenih proizvoda od čak 18% i ući u eurozonu je uistinu suludo. Hrvatska sada ne ispunjava uopće onaj glavni kriterij, jedan od 4 glavna kriterija, a to je inflacija. Znači, ona je trenutno 12,4% sa tendencijom daljnjeg rasta. Ono što je najgore, ulaskom u eurozonu, sve ove cijene koje su već sada itekako špekulacijom i napuhane i tako dalje, će biti, vjerujte mi, nakon mjesec dana zaokruživane na 99 centi. Sve ono što je 15,30 eura bit će 15,99, što je 16,20 bit će 16,99 svih usluga i proizvoda. I to će biti onda još jedan krajnji udarac na financijske mogućnosti i džepove naših građana i nema te vladine mjere koja će onda pripomoći. I nek se dobro zapitaju svi oni koji su glasovali za ulazak u eurozonu kako će se to u konačnici odraziti na hrvatske građane.